Bitka s karcinomom potpuno je promijenila život Josipe Pavičić. Uz to što je osvijestila kako na zloćudnu bolest nitko nije imun, u njoj se probudila hrabrost. Kako bi spriječila povratak bolesti, Josipa se odlučila za dvostruku mastektomiju. Sada, kaže, napokon može mirno spavati. Svim ženama poručuje kako je u ovoj bolesti najvažnije pravovremeno reagirati. Priča naše Jelene Prpoš. Nakon borbe s karcinomom dojke te nedavne dvostruke mastektomije koje se podvrgla radi opasnosti od vraćanja zloćudne bolesti, Josipa Pavičić osjeća se zdravom i jačom no ikad. Svaki dan ide sve bolje, dobro se oporavljam i ovo je stvarno živa istina, najgore iza mene. Žena nađe kvržicu, nema se šta ostavljati za sutra, ona mora biti prioritet, zato što razlika je, znači, ne znam, karcinom manji od centimetra ili veći od centimetra. Razlika je kad se odma ode, kad se odma stvari obave. Mislim, takva hitna reakcija znači život. Bitka za život ju je potpuno promijenila te u njoj otkrila hrabrost koja nije bila nesvjesna. A uklanjanje žljezdanog tkiva dojki, kaže, bila joj je najbolja odluka koju je mogla donijeti. Imala sam vrlo, vrlo visoke šanse da se karcinom tijekom života opet vratim. Dakle, imala sam varijantu buditi se svako jutro i razmišljati o nekoj novoj kvržici ili varijantu da obavim to što sam obavila, pa da taj rizik svedem na nekoliko posto i da nekako mirnije spavam. Nakon svega što je doživjela, svoja iskustva često dijeli s brojnim ženama koje prolaze isto. Tješi ih toplim riječima, u njima budi nadu, te i hrabri da se usude učiniti isto. Kako kažem, mastektomija ne bi smjela biti bauk, a kirurgija je danas toliko napredovala da prihvatljiva alternativa postoji. Ja sam toliko zahvalna, toliko divnih ljudi mi je došlo u život i toliko prekrasnih ljudi je bilo uz mene. Međutim, istina je jedna, a to je onak, sve to moraš proći sam, ali podrška puno znači. Josipa je potporu pronašla i u udruzi Europa Dona, koja radi na podizanju svijesti žena o raku dojke, ali i u udruzi Žene i vino Hrvatske, koja slavi žensku snagu i hedonizam. Ja sam inače magistrirala u Velikoj Britaniji kasnih 90-ih. Tada je tamo bio popularan girl power. To je kod nas malo kasno došlo, ali ja mislim da je jako. I moramo jedna drugima pomagati, moramo jedne drugima davati neku nadu, pogotovo u bolesti, ali moramo se znati i zabaviti. Ove žene su zabavu i pomaganje spojile u već tradicionalnom Pink Dayu, festivalu ružičastih vina. A enološki projekt ove godine dobio i gastronomsku notu. Naime, uključilo se 30 restorana sa svojom ponudom ružičastih jelovnika, a sve s ciljem da se prikupi novac za uređaj za intraoperativno zračenje. Tako je Pink Dan postao Pink Tjedan, koji je upravo u tijeku. Ljepše nam je kad dulje trajemo, sve što dulje traje ljepše. Tjedan ružičastih jelovnika smo osmislili kako bismo produžili u stvari akciju humanitarnu. Aparat za intraoperativno zračenje može već za vrijeme operacije biti zračen. I to je jedna fantastična stvar, to je aparat koji je vrlo skup, kojeg uopće nema u regiji. Nužnost i akcija poput ove koja se vodi pod motom Darujmo ružičasti život najviše su svjesne same žene. Razgovor o bolesti je zaista potreban, kao i osvještavanje o samopregledu. A o tome u potpuno iskrenoj knjizi progovara i Josipa, koji se pera uhvatila prošlog srpnja, nakon prvog operativnog zahvata. Tek možda nekakvih dva tjedna nakon mastektomije, kao da se sve sleglo i odjednom sve hoće van iz mene. Tako da je bilo tu i suza i svega, a onda, znaš, ta nekakva inspiracija i takav osjećaj u meni zapravo radi to da ja onda najbolje pišem. Ove se dame nadaju da će biti motivacija svim ženama, te da će svojim djelovanjem pokrenuti cijelu Hrvatsku.